ovdje je nažalost neka tema koju smo već obradili prije cirka 6-7 mjeseci, početkom školske godine, od toga se nije realiziralo ništa. Suglasnost i škole i vrtića je bila da se ova riješi prometna regulacija u ulici Stjepka Pasance. Nažalost, evo, prošlo je 9 mjeseci, nije se desilo ništa. Očigledno se treba čekati da se nekakvom djetetu nešto desi, pa da bi se pokrenula gradska administracija. Ja neću puno duljiti, ja ću samo iskoristiti priliku, mi smo na tom tragu. Htjeli sa stanovnicima ove gradske četvrti, roditeljima učenika koji polaze i osnovnu školu i dječji vrtić, je u planu sutra bila protestni skup upozorenja gradskoj upravi da to isto tako ne ide. Nažalost, iako imamo suglasnost gradskog prometnog ureda za ovakvo rješenje, iako imamo suglasnost i prometne policije da bi to bilo najbolje gradsko rješenje, nismo dobili odobrenje, pošto je uredbom o prosvjedima zabranjeno prosvjedovati u blizini obrazovnih ustanova, tako da ćemo morati to odložiti za kraj ili ove školske godine ili početak sljedeće. Daćemo priliku i gradskom uredu da ubrza ovo rješenje, a s druge strane i novom pročelniku gradskog ureda, gospodinu Kordiću, nadam se da će biti operativniji i da će pokrenuti rješavanje problema. Problem je zapravo mali, treba maknuti tri stupića na cesti i napraviti ulicu da bude jednosmjerna, ali očigledno 8 mjeseci za takav opsežan građevinski zahvat nije dosta. Evo, da ja puno tu ne duljim, da prepustit ću riječ gradskom zastupniku koji je to i pokrenuo u gradskoj skupštini, a onda i Dragutinu Roginiću, tu predstavniku roditelja i stanara gradske četvrti. Području, znači tu je osnovna škola Otoni Veković i dječji vrtić. Na stotine djece svakodnevno je tu se dovodi, što roditelji u vrtić, što naši najmlađi sugrađani u osnovnu školu Otoni Veković. Žao nam je da, evo, i nakon 7 mjeseci nije ništa urađeno, usprkos činjenici da je tu postoji konsenzus i prometne struke i građana mjesnog odbora Donja Kustošija, nastavnika i roditelja. Moramo konstatirati, evo, još jednom, da nažalost očito da platformi Možemo, SDP-u i gradonačelniku Tomaševiću, sigurnost naših najmlađih sugrađana očito nije u fokusu, pa evo i ovom prilikom, evo, koristim priliku, ja ću sa svoje govornice, znači u gradskoj skupštini, još jednom potegnuti to pitanje, ali evo, vas molim tu kao medije da još jednom izvršite pritisak i apelirate na i gradonačelnika grada Zagreba da se riješi taj, koliko god to možda nekom zvučao, trivijalni problem, građanima ovoga mjesnog odbora je od životne važnosti. Evo.